21. januar 1993. onkološka klinika bila je bez vode, struje, zima, hladno. Pacijentima je bilo jako teško, a i nama osoblju i njih gledajući i zajedno s njima prolazići kroz sve to. Peći su nismo imali, pa smo ih pravili zajedno sa tehničkom službom od bolničkih natkasnih, gdje smo drva skupljali svi zajedno, kako ko i na koji način se uspio snaći. Struju nismo imali, svijeća je bilo jako malo, pravili smo one uljarice i snalazili se kako smo znali i umjeli. Teško je to objasniti ako nismo tu bili i teško je to ispričati riječima. Samo onaj ko je prošao kroz sve to može to, ne može to ni ispričati, nek samo doživjeti. A ne ponovilo se. Pacijentima je bilo hladno, pa su spavali ponekad skupa ispod više deka, u kaputima, sa šalovima, kapama na glavama, rukavicama. Jako im je bilo hladno i zima. Oni koji su mogli sjediti i hodati, dolazili su pored peći s nama zajedno sjediti i grijati se ono što smo imali da naložimo. I tako, vode nije bilo, jela se riža, pasulj, ono što se dobijalo iz humanitarne, riža što kažu na 100 načina.